Uživajte uz program Radija Nova Gradiška, ma gdje bili. I slijedi nam sad u programu čovjek za koga mi baš onako volimo reći, čovjek magičnog glasa. Nije što je naš, nije što nam je odavde, nije što ga vidimo često, što nas u svakom slučaju i čuva, nego jednostavno ovo kad čujete, nema potrebe za bilo kakvom romantikom, sve će vam biti kao na pladnju izneseno u sljedećih par minuta. Naravno, čovjek koji, osim što piše poeziju, vrhunski recitator, čovjek koji zna kako se stihovi izgovaraju, sad je odlučio i propjevati. Često se znalo čuti kad policajac propjeva, pa onda otvorite link, a on recitira. Nije to to, sad je to to, sad je propjevao stvarno. Jesen stiže, Dunjo moja, u izvedbi našeg sjajnog Zrinka Kapetanića. Radio, samo najbolja glazba.